budući da je svake godine sve manje domaćih turista koji u Visoko dolaze s namjerom da vide takozvane piramide, Semir Osmanagić ljeti organizira narodnjačke koncerte ne bi li napumpao brojeve veće nego prethodne godine i time bacio prašinu u oči lokalnom stanovništvu i vlasti bez čije podrške i novca ne bi preživio niti dana. Iako su ti brojevi baš kao i piramide lažni, svima je jasno da to nisu turisti već lokalno stanovništvo. Kako bi nadoknadio negativan trend, Semir Osmanagić pipke ili bolje rečeno metastaze pokušava širiti i na okolne zemlje pa tako i na Sloveniju. Međutim, slovenski stručnjaci oštro odbacuju Osmanagićeve pokušaje obmanjivanja tamošnjeg stanovništva pa Semir i njegova sekta oštro napadaju svaki istup univerzitetskih profesora. Jer obrazovanje je najveća prijetnja piramidiotizmu. Semiru prije svega treba neobrazovani narod koji nije u stanju razlikovati brdo od piramide. Tako su tijekom prošle godine različitim povodima istupili slovenski profesori sa odsjeka za arheologiju, Katarina Zanier, Predrag Novaković i najnovije Ivan Šprajc. Odgovor iz Semirove radionice uvijek je isti, riječ je o neznanju, nagađanju i zavisti na Semirovo postignuće, a gotovo uvijek se dotiče i njihov izgled dakako s ciljem pokušaja vrijeđanja i po toj osnovi. Tako je jedan od Semirovih pijuna Feri Zadrović iz izgleda štošta zaključio o profesoru doktoru Ivanu Šprajcu, svjetski poznatom arheologu koji je usput budi rečeno doktorirao u Meksiku, dok je Semir svoj esej o civilizaciji Maja mogao prodati pod doktorat jedino u Sarajevu, a arheološka nalazišta nije izmišljao poput Osmanagića već ih je tijekom svojih ekspedicija na Jukatanu stvarno pronalazio. Tko je i što je Semir Osmanagić znamo otprije, no tko je taj Feri Zadrović, kada si daje za pravo osporavati arheologe da govore o arheologiji te ih ismijavati braneći nepostojeće piramide u Visokom. Feri Zadrović predstavlja se kao profesor doktor nuklearni fizičar. Iz onoga što o sebi piše i govori čini se da je potomak Alberta Einsteina, međutim pretragom saznajemo da pripada dubokoj akademskoj margini koji je svoju karijeru ovjekovječio i osramotio u Osmanagićevom kvazi-arheološkom lunaparku. Navodno je predavao i na Tuzlanskom univerzitetu. Nakon što smo ga poslušali, pala nam je na pamet Samka Bečić kao jedna od njegovih mogućih studenata i po načinu i po sadržaju govora. Ja tražim koje određene frekvencije su najefikasnije i zašto, koje će objasniti ovaj efekt vodi koji su događaju. Ja, pošto sam ja atomski fizičar, spektroskopista, ja iz tih frekvencija izabiram neke frekvencije, neke linije u spektru, koje su samo specifičnost ili osobenost sredine. Rezolucija je 7D+++, što je kasnije ispitano, to je 3 puta više nego na mikroskopu i jednostavno na svim aparatima. Adrović je također osnivač udruženja građana koje u nazivu ima riječ akademija, budući da ih ima malo u Bosni. Učlanio je samoga sebe pa je sada i akademik. Također je i predsjednik istog. Pogodite tko je potpredsjednik i sve će vam biti jasno. A što se tiče zavisti na Semirovo postignuće, upitali bismo samo da li misle na Semirovo obiteljsko ili na arheološko postignuće.